Razmišljali smo o tome da bi moglo biti nešto ostavljeno kao neka papirus, jer je prikaz bio, osobno se radilo o daščici nekakvoj, vjerojatno su sličnog intenziteta kao umotani papir. Nismo znali stvarno u startu, CT je prikazivao da se nalazi ostatak tog, u stvari jedna tvorba uzdužna, valjkastog oblika, veličine nekih 15 cm, 10-15 cm. Radilo se o komadu fosilizirane daščice. To nismo znali naravno odmah dok nismo odstranili. Izgledalo je kao nekva granitni štapić. Znači ova struktura koju smo pokušali izvaditi dosta je elastična. Zabijena je u kol svojim jednim dijelom. Prilikom pokušaja pukla je popola uzduž. I to dosta pravilno. Ove daščice smo pronašli i vidjeli na snimci unutar lubanjske šupljine, to je ovo ovdje, i onda smo odlučili izvaditi to kroz samu nosnu šupljinu. I ta daščica je vjerojatno služila za prilikom procesa mumifikacije i vađenja mozga. Danas ovo ćemo poslati na dodatne analize da vidimo o kojem se točno drvu radi, i tragovima na samoj daščici ima ostataka vjerojatno tekućine koja je korištena pri balzamiranju, pa ćemo isto tako izvršiti kemijsku analizu same tekućine da vidimo kako se ona slaže s onima što se do sada zna da se upotrebljavalo i naravno o čemu se tu radi. Sad ja nju imam, samo je moram namjestiti za put za izlaz. Moram je postaviti u neki položaj. Sad daj odmah stavi unutra da se ne odlačimo unutra. Evo, da se baš... Poruka za dostara, čao. Dajte, samo stavite sad ga. Hoćete slikati? A, jeste. Idemo ponovo unutra po drugi dio. I to čak je vlažno ispod, pogledajte, dobro. Ne. Što se to svijetlo? Mislim da je to smola, da je to ricinus kojim su oni mazali, taj cijeli, da. Uspješne radiološke, CT i endoskopske pretrage pratila je i mikrobiološka analiza. Ako gledamo mikroorganizme općenito, virusi ne mogu preživjeti, virusi obitavaju na živom biću. Paraziti isto tako, znači ostaju gljive, pljesni i bakterije. I to bakterije u obliku spora, koji su najrezistentniji da uopće moguće preživjeti. I to se zapravo pokazalo točnim, jer su nađene, znači, Bacillus species od bakterija u obliku spore, ali pod vrstom, znači, jedna apatogena saprofitna bakterija, i gljive, odnosno pljesni, isto tako u obliku spore, koji su također saprofitni pljesni, ali u nekim slučajevima mogu biti izazvati oportunističke infekcije, ovisi, znači, kod bolesnika koji su imunokompromitirani, koji nemaju svoj imunološki sustav da bi se obranili takvim infekcijama. Znači, sa svim klauzulama, rukavice, maska i obučena uniforma da ne bi došlo do kontaminacije, nismo znali zapravo šta će biti. Kao izolat uzimali su brisevi usne šupljine, brisevi u abdomenu i ti povoji zapravo sa potkoljenicama gdje je mumija bila omotana. Normalno je nasađeno na mikrobiološke podloge. Očekivalo se, znači, bakterije zapravo i gljive, pljesni, pa na selektivne podloge. I dobili smo jedino od bakterija, znači, Bacillus species u obliku spore koju jasno i mogu jedini preživjeti. I od gljiva to su bili pljesni. Znači, pljesni, saprofitne pljesni, koje ne izazivaju nikakvu bolest kod normalnih zdravih osoba. Možda je zgodno za spomenut, Roquefort, Camembert, Brie, vrhunski sirevi, jel tako? Prema tome, penicillium, kojeg smo mi našli na mumijama, dobro isto species, je zapravo ujedno i glavni izvor zapravo plemenitih sireva, koji su vrlo cijenjeni danas u svijetu. Jasno, sve te pljesni smo dali na identifikaciju u referentni centar profesorici Emiliji Misoni Mlinarić, koja ih je tipizirala, znači ona je kao topova što se tiče opće mikologije i identifikacije.
Ciljevi su nam odrediti autentičnost mumije, odrediti spol i dob prilikom smrti mumije, moguće uzrok smrti, odrediti je li bolovala od kakvih patoloških procesa, vidjeti ostatke tih lezija, odrediti možda period mumifikacije, dakle smjestiti u nekakav povijesni kontekst. Nakon medicinskih pregleda mumije može se reći da su razni dijelovi slagalice počeli sjedati na svoje mjesto. Srećom saznali smo kao prvo da je mumija doista egipatska, jer se na ovim CT skenovima lijepo vidi da se koristila tehnologija koja je uobičajena bila u faraonskom Egiptu. Postojanje zanimljivih, da tako kažem, paketića koji su bili vjerojatno stavljeni nakon što su izvađeni unutarnji organi da prezentiraju te unutarnje organe, što imamo nekakve analogije sa dosadašnjim analizama mumija na drugim prostorima. Ono što sam saznao od kolega liječnika i antropologa odmah bilo je da je riječ o ženskoj mumiji, a prema svemu sudeći koristila se jedna prosječna metoda mumifikacije. Međutim, ima nekoliko neobičnih detalja, a među njima osobito taj da su mumiji prekrižene ruke na prsima, a to je faraonski položaj u principu koji označava vladara. Drugi ljudi se nisu na taj način polagali niti mumificirali. Od patologija možda treba istaći zaliječene prelome podlatničnih kostiju i slične analize koje još uspoređujemo sa drugim nalazištima. Ona je inače smještena u jedan sarkofag koji je očito izrađen u 19. stoljeću, koji već na prvi pogled otkriva da nije autentičan egipatski sarkofag, već pokušaj da se tako nešto imitira. Nažalost, ova mumija nije nađena u primarnom kontekstu, tako da jako malo, i kao što sam spomenuo, radi se o kopiji sarkofaga. Jedino primarni kontekst pružio bi nam jedan detaljniji uvid u to kako je možda bio položaj te osobe za života i na okviru nekakvih grobnih priloga. Međutim, što možemo reći iz nekakvih antropoloških analize, da se vjerojatno ne radi o bogatijem sloju, radi se o osobi koja je za života radila, što možemo zaključiti na raznim dijelovima njenog skeleta. U svakom slučaju ne višem sloju egipatske i odnosno miljeja u kojem je živjela. Kao što znamo, brojne nedoumice donijelo je 19. stoljeće, kada je i nastao interes za faraonskim Egiptom. Ja sam čak razmišljao o mogućnosti da se neki pripadnik egiptomanije u 19. stoljeću dao pokopati u egipatskom sarkofagu, kako bi se na taj način približio tom predmetu svog obožavanja Egiptu i faraonima i možda njihovom zagrobnom životu. Taj problem smo riješili sa C14 radiometrijskim, naravno, datiranjem i vidjelo se da uistinu se radi o starim ostacima 4. 5. stoljeća prije Krista. Ima niz enigma još iza nas, nakon što su provedene ove analize na mumiji koju je darovao biskup Haulik, ali smo dobili neke, recimo, podatke, naravno uvijek u suradnji sa medicinom, koja može neke stvari riješiti koje se ne mogu ovako arheološkim metodama. I ne samo naravno liječnici, nego i druge, pitanje ispitivanja starosti i tako dalje, dakle C14 metode i tako dalje, što se primijenilo i sada prigodom ispitivanja ove mumije, koja je i izložbe koju smo za tu prigodu napravili, koja je pobudila veliko zanimanje, jer je najprije tempirana bila na Noć muzeja, dakle manifestaciju koja je svakako najspektakularnija, recimo, u ukupnoj našoj muzeološkoj djelovanju, praksi, a koja je, međutim, zbog zanimanja javnosti planirana bila samo za kraće vrijeme, ali smo upravo zbog toga ostavili na jedan duži rok, jer, mislim, još uvijek pobuđuje zanimanje publike.
Vjerujem da je ovo tek početak zapravo ovakvoga pristupa istraživanju mumija u fundusu Hrvatskog arheološkog muzeja i evo, razgovori su u tijeku i možda će rezultirati analizama ostalih mumija. Ovo nije jedina mumija koju Arheološki muzej posjeduje, naravno svi znamo za onu takozvanu estrušćansku mumiju koja je značajna iz mnogih drugih razloga, najdužeg etrušćanskog natpisa i tako dalje, ali isto tako i egipatskih mumija koji još uvijek možete razgledati u Arheološkom muzeju, dakle koji su dio fundusa koji je izložen u Arheološkom muzeju i vjerujem da će vrlo brzo doći i ova suradnja rezultirati i objavom i detaljnom analizom na sličan način upravo i ovih ostalih mumija i s time da ćemo naravno dati jedan mali, ali ipak jako važan doprinos i egiptologije i ovakvim vrstama analize u svijetu. Mi smo razmatrali razne mogućnosti i moram priznati da zapravo još uvijek ne znamo sve o toj mumiji. Moguće je i to da su se dogodile neke intervencije na njoj u vrijeme kad je nabavljena ili u vrijeme kad je netko prodao nekome od koga je Haulik na kraju krajeva kupio tu mumiju. Egipćani su vjerovali da je svatko tko je mumificiran da će ući u vječni život i da je samim tim za njega smrt tek početak. Dakle, da će započeti njegovo putovanje kroz nevidljive svjetove. Upravo na tragu takvog vjerovanja razni nevidljivi svjetovi kriju se u brojnim muzejskim fundusima. Egipatska mumija, donacija nadbiskupa Haulika, samo je smjerokaz prema istraživanju misterija zagrebačkih muzeja. Stavit ćemo gazu i malo svoj mikrofon. Onda ćemo gledati da bude estetski, samo malo, onda ćemo ovako. Onda ćemo ovako napraviti i jedan uski, imate uski? Ja bi one najuži. Evo ovako ćemo vidjeti. Stavljamo znači gaze i to, da ne krvari. Kalup. To krevetu. Može buđenjem.